Dragi učenici petih razreda, dobar vam dan. Srdačno vas pozdravljam na početku još jednog online sata informatike pod nazivom Izrada digitalne čestitke. Ja sam učiteljica Blaženka Knežević. Tijekom današnjeg sata ćete moći upoznati i upotrijebiti mogućnosti mrežne aplikacije Canva i programa Bojanje. Osmisliti plan izrade digitalne čestitke. Odabrati jedan od prikazanih digitalnih alata, kao što su bojanje, Canva i 3D bojanje, i izraditi digitalnu čestitku. Gotov digitalni uradak dijeliti na mreži i pohraniti u mapu digitalnih radova e-portfolio. Znate li na koje sve načine u kojim se prigodama dijele čestitke i dobre želje? Sigurna sam da ste bar jednom kupili lijepu čestitku i poslali je poštom baki, djedu, rođacima ili prijateljima koji žive daleko ili se rađe koristite društvenim mrežama poput WhatsAppa, Vibera, Facebooka, šaljete SMS poruke ili elektroničku poštu. Koji god način odabrali, važno je da ste dragim osobama uputili čestitke i dobre želje. Generacije rođene početkom 80-ih i one ranije veselile su se otvaranju poštanskih sandučića. Tamo bi stizali čestitke na kojima su bile napisane najljepše želje u povodu različitih prigoda. Porazgovarajte sa svojim roditeljima ili još bolje s bakama i djedovima o tome kako su slali i primali čestitke i u kojim prigodama. Kako su izgledale čestitke? Imaju li sačuvanu pokoju staru čestitku koju su dobili od dragih osoba? S nostalgijom će se prisjetiti onih toplih riječi koje su ispisivali rukom na čestitke, pa odlazili u poštu i na njih lijepili poštanske marke. Te s nestrpljenjem iščekivali tko će im poželjeti sve dobro za Božić i Novu godinu, Uskrs, rođendan ili imendan. Dolazak poštara pred kućni prag za vrijeme blagdana nekoć je bio radosna vijest za sve ukućane. Naime, u još ne tako davna vremena običaj je bio slati i primati čestitke od prijatelja i rođaka koji žive u drugim gradovima ili državama. Običaj pisanja i slanja čestitki za blagdane, kao i tijekom cijele godine, datira još od 1843. godine, kada je poslana prva komercijalna božićna čestitka u Velikoj Britaniji. Masovno tiskanje i prodavanje čestitki krenulo je tek kada je nova tehnika tiska u boji snizila troškove. Isprva isključivo među gradskom populacijom, jer je običaj vezan uz pismenost. A kako se ona širila, pisanje i slanje čestitki postalo je uobičajena blagdanska praksa. Slično je bilo i na našim prostorima. U Hrvatskoj najstarije božićne i novogodišnje čestitke datiraju s početka 20. stoljeća. Nekadašnje čestitke su bile stilizirane čestitke, mala umjetnička djela. Posvećivala im se velika pozornost, pa su ih nerijetko izrađivali poznati umjetnici i dizajneri, čime su čestitke postale stvar prestiža. Čestitke i razglednice danas su u svom fizičkom obliku gotovo pale u zaborav i već se pomalo s nostalgijom sjećamo zlatnog doba slanja razglednica i čestitki poštom. Upotrebom digitalnih tehnologija čestitke možemo slati elektroničkom poštom, SMS porukama, društvenim mrežama ili drugim mrežnim alatima kao što su WhatsApp, Viber ili Messenger. Iako na mrežnim stranicama možete pronaći veliki izbor čestitki za preuzimanje i slanje, izrada vlastite i zanimljive ilustrirane digitalne čestitke može biti jednako lako i dvostruko zabavnije. Pri tome ćete upoznati i koristiti se zanimljivim i korisnim digitalnim alatom. Canva je mrežni alat koji mogu koristiti svi za dizajniranje čestitki, plakata i prezentacija. Oni koji koriste tablete u online nastavi mogu kreirati digitalnu čestitku i jednostavno ju podijeliti na OneDrive-u ili Teamsima.
Vaš prvi zadatak će biti da izradite digitalnu rođendansku čestitku korištenjem mrežnog alata Canva. Ovaj alat je namijenjen za grafički dizajn i korisnicima nudi skup resursa poput slika, gotovih oblika, fontova, animacija, glazbe i videozapisa unutar kojih možete pronaći što želite kako bi dizajnirali čestitku po svojoj zamisli. Alatu možete pristupiti upisom prikazane adrese u svoj mrežni preglednik ili jednostavno utipkajte u pretraživač canva.com. Lijevo na dnu mrežne stranice nalazi se pravokutnik u kojem možete odabrati prikaz stranice na hrvatskom jeziku. Postupak registracije je jednostavan klikom na ljubičasti gumb koji se nalazi u gornjem desnom kutu ekrana. Registrirajte se svojom elektroničkom adresom skole.hr. Prijavite se kao učenik. Kod opcije u stupnju školovanja odaberite ostalo i nastavite s kreiranjem računa. Prijavom kao učenik bit će vam ponuđene prilagođene opcije, predložaka i alata namijenjena učenicima. Započnite s radom u alatu i iz padajućeg izbornika izrada dizajna odaberite razglednica. Možete prilagoditi prikaz papira na kojem ćete raditi. Na lijevoj strani korisničkog sučelja nalazi se alatna traka s elementima koji se mogu dodavati u dokument. Traka je podijeljena u nekoliko kategorija. Kategorija predlošci, slike, elementi, tekst, glazba, videozapisi i pozadine. Želite li u dokument dodati svoje videozapise, glazbu ili slike, odaberite prijenosi i prijenos medijskog zapisa. Za početak odaberite boju ili teksturu pozadine. Pomoću klizača možete pregledati što se nudi u različitim kategorijama. Svoj odabir potvrđujete klikom na sličicu. Unutar kategorije tekst odaberite dizajn i izgled teksta koji bi bio prikladan za rođendansku čestitku. Prilagodite veličinu i položaj teksta. Upišite poruku "Sretan rođendan". Klikom na tekst pojavit će se alatna traka za dodatno uređivanje teksta. Iz kategorije slike dodajte slike balona. Najbrže ćete ih pronaći upisom riječi baloni u poseban okvir za pretraživanje. Odaberite sliku. Prilagodite veličinu. Kopirajte sliku balona i zalijepite ih na neko drugo mjesto. Za bolji izgled zrcalite sliku balona vodoravno. U kategoriji elementi upišite riječ baloni i odaberite jednu sličicu, postavite na određeno mjesto i prilagodite veličinu. Na donjem dijelu čestitke dodajte nekoliko sličica poklona. Prilagodite veličinu. Na gotovu čestitku primijenite jednu od besplatnih animacija koje se nude, primjerice izron. Podesite dužinu trajanja animacije i pogledajte kako to izgleda. Klikom na tri točke otvara se padajući izbornik
u kojemu je moguće preuzeti gotovu čestitku na računalo ili tablet ili kopirati poveznicu i podijeliti ju u virtualnoj učionici Microsoft Teamsa ili Google učionice. Čestitku koja je stvorena tijekom ove lekcije moguće je pogledati na poveznici koja glasi http://2.ly/bit.ly(3)h(8)z(8)s. Svoju digitalnu čestitku možete kreirati na drugi način, korištenjem alata za crtanje i bojenje pod nazivom bojanje. Vaš zadatak je sljedeći. Izradite digitalnu uskrsnu čestitku korištenjem programom bojanje. Klikom na izbornik Start pronađite program bojanje koji se nalazi u pomagalima sustava Windows. Ili u okviru za pretraživanje upišite riječ bojanje i stisnite tipku Enter na tipkovnici. Platno na kojemu ćete raditi po potrebi možete smanjiti ili povećati. Na početku postavite boju podloge. Odaberite boje koje ćete koristiti. Boja 1 predstavlja boju prvog plana i odnosi se na boju olovke, kistova, teksta i ispune. Ako želite nju koristiti za boju podloge, kliknite na posudu s bojom, potom lijevom tipkom miša bilo gdje na platnu. Ako ćete koristiti boju 2, koja je ujedno i boja pozadine, kliknite desnom tipkom miša negdje na platnu. Napišite tekst svoje čestitke. Sretan Uskrs. Promijenite veličinu, vrstu i boju slova napisanog teksta. Od ponuđenih alata za crtanje odaberite kist i boju kista. Možete odabrati i debljinu linije kojom ćete crtati. Nacrtajte jedan cvjetić. Nadam se da ćete biti vješti u radu sa mišem. Nadopunite crtež s nekoliko listova i obojite nacrtano. Crvenom bojom popunite latice cvijeta. Crtež koji ste nacrtali označite prostoručnim odabirom. Na taj način ga možete kopirati i premjestiti na neko drugo mjesto ili jednostavno promijeniti njegovu veličinu i položaj. Kada je crtež označen, kopirajte ga i zalijepite u donji lijevi kut. Zbog bolje simetrije objekata koje se nalaze na čestici, kopirani crtež zrcalite okomito. Koristite se gotovim oblicima za crtanje uskršnjeg jajeta. Pomoću kista dodajte šare na uskršnje jaje. Obojite ispunom nacrtano. Promijenite boju. Ukrasite nacrtano uskršnje jaje mašnom. Nacrtajte je. Označite odabirom u pravokutniku, postavite prozirni odabir, mašnu prenesite na crtež koje ste prethodno nacrtali. Spremite svoju digitalnu čestitku i pošaljite je dragoj osobi elektroničkom poštom.
Nakon što ste vidjeli i probali kako izraditi digitalnu čestitku u dva različita digitalna alata, vaš zadatak je sljedeći. Izradite digitalnu čestitku za rođendan, imendan ili Uskrs. Pošaljite je prijatelju ili prijateljici, majci, ocu, sestri, bratu, baki ili djedu, učitelju ili učiteljici. Za izradu čestitke odaberite alat po želji. To može biti alat Canva, bojanje ili bojanje 3D. Tijekom rada na zadatku ne zaboravite na savjete za izradu čestitke. Ona treba sadržavati tekst, trebala bi biti pregledna, ugodna oku i zanimljiva. Sigurna sam da ste tijekom današnje lekcije bili pažljivi i vrijedni. Neko malo više, a neko malo manje. Stoga vas pozivam da pristupite listiću samoprocjene koji se nalazi na poveznici koja glasi http://bit.ly/3\o\j7\l\e0. Dragi učenici, stigli smo do kraja naše današnje lekcije. Nadam se da vam je bila poučna i zanimljiva. Do nekog sljedećeg puta, pozdrav!